posebna mi je čast i zadovoljstvo ovdje biti s vama i pozdraviti vas na ovom 12. danu branitelja Brotnja, u kojem se prisjećamo Domovinskog rata, kada su branitelji Brotnja svom hrvatskom narodu, svom Brotnju i svim ostalim hrvatskim prostorima stavili na raspolaganje ono najvrijednije, svoje živote. Današnji dan spomen je upravo na poginule branitelje, njih 38. Polažući vijence i paleći svijeće po spomen obilježja poginulim braniteljima Brotnja i u molitvi u župnoj crkvi Krista Kralja s poštovanjem i zahvalnošću, prisjetili smo se naših branitelja koji su položili svoje živote u Domovinskom ratu. Mi smo tu da te žrtve nikada ne smiju ostati neupamćene. I naša je dužnost da pokoljenjima koja dolaze poslije nas ostavimo jasnu sliku o događajima u našoj povijesti. Našim braniteljima koji su branili svoje hrvatske prostore, a mnogi među njima nažalost su dali svoje živote za obranu hrvatske zemlje, dugujemo posebnu zahvalnost. Oni su nas zadužili da čuvamo slobodu i uspomenu na Domovinski rat koji nikada ne smiju pasti u zaborav. Da će se te uspomene očuvati, svjedoče aktivnosti koje se poduzimaju u suradnji sa našim udrugama. Svakako je to i dan branitelja općine Čitluk. Obilježavamo sve značajnije datume iz naše novije povijesti. Ove godine obilježili smo i 30 godina Hrvatskog vijeća obrane. Lijepo je danas bilo proći ovdje kroz središte općine sa ratnim stjegovima, a sa strane su bile zastavice hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, Hrvatskog vijeća obrane i općine Čitluk. Jedna velika zahvala ravnateljici, nastavnicima i učenicima srednje škole doktora Fraslavka Barbarića koji su nosili te ratne stjegove. Isto tako zahvala njima i ravnateljima i nastavnicima i učenicima osnovnih škola pri naše osnovne škole koji su isto tako svojim radovima, crtežima i literarnim radovima isto će obogatiti ovaj današnji program i kasnije ćemo čuti neke njihove radove. Isto tako, nakon završetka ovoga dijela, kad budemo tamo stali uz čašicu pića, ponovo će tu biti učenici srednje škole doktora Fraslavka Barbarića, na čemu se evo još jedanput iskreno se zahvaljuje. Za 14 dana su izbori, ono što se, da su se borili za vrijeme rata naši branitelji, očekujem da mi kao hrvatski narod isto za 14 dana pokažemo jednu odlučnost, mi kao najmalobrojniji narod u ovoj državi gdje se moramo boriti za svoju jednakopravnost, a to možemo učiniti jedino masovnim izlaskom i davanjem glasa hrvatskim strankama. Na kraju, čestitam organizacijskom odboru na obilježavanju Dana branitelja općine Čitluk, na organizaciji Dana branitelja, zahvaljujem se svima vama koji ste prepoznali značaj obilježavanja Dana branitelja. Sve vas pozivam da zajedno radimo na širenju istine o Domovinskom ratu, o žrtvama koje su imali u obrani naših prostora. To moramo duboko cijeniti, poštovati i prenositi na mlađi naraštaj. I u želju da se da tako gradimo bolje sutra, čestitam Dan branitelja Brotnja. Svako vam dobro i živjeli.